Pozdrav ekipice, dobar dan, radimo novi vlog. Današnji nije daily, današnji gledamo vaše fotke. Petar nam je poslao puno njegovih fotkica i rekao je, odnosno zamoli, ako možemo napraviti taj serijal. Pa rekao, zašto ne? Pa Petrove fotkice su nam ovdje, imamo ih dosta, 21 komad, ja ih nisam gledao prije, tako da ćemo ih zajedno proći, vidjeti što se dešava o njima. Ja se Petra sjećam, on mi je poslao fotkici prije možda godinu i nešto prije, on je jako mlad dečko koji fotka, i vidim da je dosta napredovo u nekoj tehnici i kvaliteti svojih fotki, pa možemo ih proći zajedno. Ovoga, ovo je prva fotka, vertikalna fotka, e, motiv su cvjetići, iza je malo preizgorena pozadina, ali iskreno kod ovakvog tipa fotografije uz adekvatnu tehniku ili opremu ovo se užasno teško izbjegne, s tim da naravno u fotografiji jako bitno zašto nešto fotkamo, tako da u ovom slučaju ovom misli, ovaj flare nekakva toplina od iza, rekao bi, nećemo reći samo izgorenost, nego recimo to toplina, mi čak i paše. Zapravo fora je o zrakasto sunce ovdje, ne mogu provjeriti blendu, mislim da neće biti egzifa na ovim fotkicama, mogu vidjeti, ali mislim da neće biti jer ovo je skin tos face -a. da, tako da ništa. Ali ova fotkica mi kao takva funkcionira. Čak mi je interesantno zašto je vertikalna, vjerojatno zato da se lovi više ovog cvijeta, jer ako bi se išlo na horizontalno, dobilo bi se vjerojatno više ovog nasada ovdje, a nešto manje cvijeća. Tako dakle, da u stvari Petre ova fotkica je vrlo simpa nekakav mladi gospodin. Ovo je obična flash fotkica u interijeru. Vidim da je čak nešto i dirano u Lightroomu, čini mi se. Zato što vidim bending ovdje i to znači da je obično svjetlina dizana. S tim da recimo u ovoj fotkici, ako je ona bila obrađivana, nije bilo potrebno dizat ovu okolinu ovdje zato što je sam subjekt najbitniji i recimo ovdje su neke stvari su se mogle malo malo kropat, a ovo nije toliko bitno, tako da ovo je jednostavno centralizirana fotka nekakvog običnog portreta sa flashem bez nekakve velike i dalje priče. Ova fotkica je jako simpa, opet dosta centralno, e, sviđa mi se subjekt je simpatičan sam po sebi, tako da onak fora je. E, paše mi nekako e, boja subjekta i boja pozadine, to mi se jako sviđa. ne treba možda razmisliti idući put ubaci nekakvu trećinu, bilo bi nešto interesantnija fotkica i vidim da je dosta lijepo izbijena pozadina, iako je, vjerujem, oprema skromna. Možda te peti da nam napišiš malo dole u komentarima s čim je fotkano, tako da je ekipa zna, jer ja nisam točno siguran s kojim setupom si ovo fotkao. Ovo je Dobra, dobra fotkica. Ovo je 4.3 format, ja mislim, više liči na kocku nego nešto drugo. I ovo nije vjerojatno s istom opremom ni fotkano. Uh, sviđa mi se sve, evo recimo ovaj primjer kada je skromnija oprema i kada taj flare izgleda malo, uh, recimo tako grezije, nego da je luksuznija oprema. Recimo sve skupa na ove fotkici nekako je ok, paše, sviđa mi se, znači općenito kad su kolor fotkice, onda sunce, nekakva svjetlina, nekakav flare pašu, moja žena recimo osobno jako obožava flareove i ima nešto u tome, definitivno se slažem. Uh, horizont je ravan više-manje. Ono što mi malo smete, su ovi akteri ovdje, možda recimo Petre si došao primjerice ovdje fizički i da si slikao isti kadar, izbjegao bi kompletno ovaj džumbus ovdje, nešto bi vjerojatno pokupio opet tamo, ali bi ti bio možda ljepši i atraktivniji kadar po pitanju samog kadra, znači da si samo primjestio umjesto ovdje, da si slikao ovdje, mislim da bi bilo nešto, nešto ljepše. Inače fotkica kao takva je fora, s tim da kažem, vidi se da je loše staklo, odnosno ovo može biti ili nekakav jeftni kompakt ili mobitel ne znam, ćeš na napisat, jer se vidi i bending i sve skupa, općenito ovaj, ovaj čudan fler kad napravi, onda je kvaliteta stakla vrlo, vrlo niska. Ha, ovo je recimo sličan subjekt kao prošli, ovdje mi je puno bolja obrada i puno drugačija priča. Možemo provjeriti opet da vidite ova fotkica vs ove fotkice. Evo recimo ova fotkica mi je puno, puno simpatičnija, toplija, asocira nekakvo djetinstvo jer su žuće boje, kao što je vidite, ovo su više na hladno boje od fleša. I Flash izbio ovnu nekakvu logiku. Na moment mi se čak čini kod da je ovo slikano ili kroz prozor ili jako blizu prozora. Zato što vidim ovo žuto i općenite ovo djeluje je kao da je nekakvo prirodno svjetlo koje ide iz prozora i vidi se ovdje nekakav limit vjerojatno koji je limitirao prozor. I ta žuta je nekakvi odbljesci ovdje tako da ova fotkica recimo u odnosu na onu vrlo interesantno za prokomentirati koliko je drugačija. Ovo je centralna kompozicija, jednostavna fotkica. E, Crno-bijelo čak djeluje kod nekakav film, recimo to mi se sviđa i općenito fotka kao takva funkcionira. E, mislim da je dobro za nekakav desktopić ili za nešto drugo. Ova fotkica je također fora, s da mi se ne sviđa e, po pitanju obrade, ako je obrađivana, ovo hitana ljubičasto, što smeta kad gledam cijelu kompoziciju, simpa je, fora je, okej okay je, lijepi kolor zato što imamo porciju zelene porciju plave porciju bijele ali ovo što baca u ljubičasto primjerice ističem da ne uklapa se u cjelokupnu nekakvu stvar s tim da recimo kao dodatnu, dodatan savjet za nekakvu informaciju mogu ti eventualno reći da interesantno da malo počneš razmišljati što više budeš fotka o tome što režeš na rubovima fotke, znači ovo i ovo. Da li se moglo izbjeći rezanje stabla, da li si mogu možda uloviti samo ovo stablo, ili da li je možda bila nekakva bolja kompozicija općenito ovdje da si ju mogu ulovit, znači to su neka pitanja koje si možeš postaviti. Ovo je primjer čišće fotke odnosno na ovu fotku i sviđa mi se. S tim da i dalje mi nešto radiš čudno s obradom, zato što su boje relativno kričave. Da li nabiješ previše vibrance ili nešto, ali fotka kao tako mi se sviđa. Najviše što bi dignulo ovu fotku je zapravo shadows, da si shadows se malo dignuo. Ovaj dio bi bio puno očitiji i ljepši, iako kontam da ja mislim sunce bilo iza scene, iza tebe i da sunce osvjetljava tu. Ali kažem, dobar shadows ovdje bi pomogao i mislim da bi ti slika bila puno vedrija i ljepša nego što je sada, iako moram priznati da mi primjerice ova slika ljepša od ove slike. Ova fotkica simpa, vidim da je dizano nešto umjetno, bending se vidi. Znači ovo kad se počne senzor e, rastapat, ja kažem, kad se počne vidjeti one e, točkice sa senzora, znači da je nešto bilo previše pušano u e, postobradi. Tako da, okejčići. Okay, ova fotkica recimo vidim da je ili je ovo s drugom opremom, opremom fotkano ili na drugim e, fokalnim duljinama pa je i kvaliteta loša. Inače kod kompakta ako imate recimo nekakav ekstremni zoom, kada fotkate sa tim ekstremnim zoomom ili kad niste u zoomu, dosta je velika razlika u kvaliteti ono što dobijate iz objektiva. Tako da eto, ova fotkica mi najviše smeta što nije ravan horizont, ostalo mi čak i paše i obrada nije loša, djeluje mi jednako više na film hita i fore Boja mora sve mi se sviđa, ali me jako smeta što je zakrivljena. Ovaj senzor Dastić ovdje se mogao maknuti. Ova fotkica je lijepa. Mislim da je kropana. Mislim da nije panorama. Možda je jedan od najinteresantnijih do sad ovih uh, landscape -a. Ova fotkica je pretamna. I to mi dosta smeta ovoj fotkici. Mislim da je fotkano negdje u sjeni. Ispod nečega tako da se nije bolje moglo ni dobiti, mislim čak da je fokus on. ali kažem, čini mi se da je skromnija oprema, uh, Petre Monte napiši nam o čemu se tu radi. Dobar landscape, uh, nešto mi tu smeta, nešto mi neprirodno, evo recimo to tako, da li su opet boje, recimo malo mi se skupa baca na metalik, što mi nekako, ne paše, ima hladnije tonove nego što bi trebala imati možda da ima žuće tonove i moguće da je eventualno sunce išlo kroz oblak, pa da zato tako izgleda. Da je bilo direktnije sunce, bilo bi više žute i u obradi se eventualno tu nešto moglo desiti. Ovo je onako e, prava fotkica kad neko voli fotografiju, uči fotografiju, puno slika i slika sve što oko njega. Ovo je klasična fotka koju čovjek napravi i nema lošeg u tome, lijepa je fotkica, samo kažem da je relativno česta full on focus i ja mislim, ja mislim kriva tehnika. Mislim si ovo sliko iz ruke i mislim si sliko ovoga bez stativa. Inače ovo se slika sa stativom, možeš malo proguglat kako se slikaju munje, puno ti je bolji rezultat nego na ovaj način. Ova fotkica je fora baš zbog ovog flera od sunca, s tim da treba razmisliti da li bi možda ovo bilo ne znam e, ovdje mi najviše od svega smeta ova ograda i ova, ovaj dio ovdje da si ovo mogu izbjeći fotkica bi ti bila puno bolja inače fotkica od toga malo pati dobar detalj za vježbanje sviđa mi se e, evo ga subjekt malo više u strani nije u trećini recimo ovdje ti smeta dvije stvari to što mu se reže uho što je on previše zalijepljen na rub se kaže i što imaš iza njega nešto što smeta u pozadini da recimo on bio ovdje ili da je ovo bilo ovdje, to sad karikiram po pitanju što je bilo logičnije, bilo bi fora. S tim da moram priznati da je jako smiješno izgleda što u stvari ovo dijelo je kao nekakav ono, nešto da izlazi iz ove točke u ovaj i ovaj smjer. Eto samo toliko na prvu. Fotkica prema tebi, vidim da je neko fotkao nešto na vinčanju. E, ok, reportažna fotkica, ništa specijalno. Uh, teška fotka za fotkanje, zato što kažem, obično kad ovakvu fotku fotkaš imaš problem pozitivne ljudi, njihovih faca i slično, ali vidim da si subjekta ulovio sretnog, tako da eto. Za kraj zadnja fotkica, Petre, jako mi se sviđa, mislim da si, samo malo Miško, samo malo, bravo, sad ću doći. Ovo mi se sviđa, čini mi se samo da si malo s obrazom nešto zaribao znači ima par fotkica koje si radio, čini mi se da obrađuješ fotke i definitivno mi napiši ispod ovoga videa točno ove sve stvari koje sam pitao, jer mi se čini da diraš fotke u obradi što je super jer eksper, eksperimentiraš, ali čini mi se da dijelo nekako obrađuješ fotku, znači ovdje mi se čini kao da je do ovdje nešto rađeno, a ovdje nije rađeno, zato jer ovo pretamno, ovo je pretamno, ovo je pretamno, ovo je presvjetlo, ovo, ovo je u redu, ovo je pretamno, ovo je prebijelo, ovo je preplavo, ovo je lijepo osvjetljeno, ovo je općenito malo tamnije. Znači, obrada nije dobra ako se skuži da je obrađivano i obrada je tu mač ako se skuži da nešto vrišti ili da je nešto previše tamno. Znači, recimo si joj dignuo shadowse ili da si sa gradientom išao dozgo na dole i cijelu polovicu fotke sredio, bilo bi bolje. Eto, toliko od mene ljudi. Čujemo se uskoro i Onda radimo daily 20 sa mojim fotkicama, možda i danas, vi ću ga stoji s vremenom i toliko od mene, čujemo se i čao. Spetina, piši nam s čim si fotka i šta si fotka da i ja i ekipice znamo. Ćao!